Eu mal o via. Se još mirišem na nju i dan, jutro što će doći. Nakon ove noći, noći bez sna i 200 godina, da ih brojim u samoći. Od kako je otišla sa tvoga izvora, moja se duša napila. Žena tvojih godina i sada mamurna pita gdje je utjeha. Gdje je mladost nestala? Pred to.